Što se tiče gospodina Milorada Pupovca, mi smo tu vrlo jasnog stava kojeg smo komunicirali jednostavno iz aspekta vjerodostojnosti, vlastite vjerodostojnosti. Jasna je stvar da, kako smo komunicirali u sklopu vladajućih bilo kojeg segmenta, ne može biti govora o sudjelovanju SDSS kao političke stranke. Uvijek uz ogradu, već sam pomalo sam sebi dosadan, ne pričamo o pripadnicima srpske nacionalne manjine, pričamo o političkoj stranci SDSS s kojom mi nismo bili, ni ćemo ikad biti u koaliciji, ne želimo niti natruhe nekakih mogućnosti povezivanja Domovinskog pokreta sa SDSS-om, dakle, apsolutno gdje većina kreira i dogovara, većina u kojoj je Domovinski pokret elemenata SDSS-a ne može biti. Dakle, mi smo u toj priči jednostavno nekompatibilni. To je nešto po čemu smo vrlo jasni od početka i to će tako ostati biti i nadalje. Što se tiče sastava za pregovore, jesmo se konačno dogovorili. Dakle, fama u prostoru se stvorila i stvara se. Od početka, ako ćete slušati, biti opet vjerodostojni sami sebi, Domovinski pokret jedino službeno što je komunicirao je da od strane predsjedništva postoji pregovarački tim, odnosno tim za pregovore, da u tom smislu postoje tijela stranke, statut stranke koji jasno propisuju stvari i da u tom smislu Domovinski pokret funkcionira onako kako mora funkcionirati na tragu poštivanja upravo ovih stvari o kojima sam govorio. Tako da, uvažavajući činjenicu da smo svi ljudi, da i sam izjavim nekad nešto i ponešto što se može tumačiti ovako ili onako, što možda čak i kad se slušaju riječi ispadne da je tako, ali to su ipak izuzeci koji potvrđuju pravilo i tako, apsolutno što se tiče svih nas, naravno da nam možete uvijek secirati kao i svakog čovjeka što je rekao prije mjeseci, dva i tri u nekom kontekstu neke priče i što je bila možda 68. rečenica, sad se istura kao prva, ali u ovom smislu pitanja, dakle, apsolutno mi tu nemamo spora. Zna se tim za pregovaranje, zna se konstelacija unutar stranke, sve je vrlo jasno, niti je taj tim nešto posebno, jednostavno su to ljudi koji su delegirani od strane predsjedništva, mogu to biti bilo ko drugi, bilo koji drugi četvero ljudi umjesto ovih, apsolutno od toga ne patimo i mislimo da nas ima dovoljno da bi kvalitetno to mogli obavljati i neki naši drugi članovi. Evo, tu je primjerice gospodin Mlinarić koji nije dio tog povjerenstva, dio tog tima, ali je komotno mogao biti s punim pravom, bi mogao barem jednako kvalitetno obavljati taj posao, ako ne i kvalitetnije. Ali to je, ja mislim da ste znali, pa na kraju snimali ste nas toliko puta na ulasku i izlasku na Markovom trgu i ja vas molim da i ne izvlačite tu konotacije. Primjerice, evo nisam ni uspio na ovoj koordinaciji ni izreći, ja sutra imam nekako gradsko vijeće u gradu Vukovaru, imamo popodne nekakav događaj u Zagrebu i vrlo vjerojatno neću moći biti na njemu, pa ja vas molim da ne iskoristite taj trenutak odmah da ne kažete da dolazi do brodoloma DP-a i raspada. Ide život, imamo svoje obveze. Osobno, evo, gospodin Dabro je neki dan imao krizmu od kćeri, sina. Sina, a ti si bio, da, pa znaš, evo ga, pa je čovjek taj dan, naravno, u nekoj mjeri tražio poštedu i bio poštađen kao što imamo svi. Znači, imamo svoje živote i molim vas da te normalne situacije ne izgledate kao nešto što je nešto ekstra, nešto što se događa. Jednostavno, ja znam da se teži nekad i nekim tezama, hipotezama, prodaji, brzini, ali moramo znati da ta brzina, ja sam vam zato i apelirao na vas kad nas, razumijevajući tempo urednika, novinara, da tražite neku vijest momentalno u sekundi, međutim kad nismo zreli za izbaciti tu vijest, kad se još o njoj treba pregovarati, jer je ona složena, na primjer, kad sad govorimo o državnim tajnicima, jednostavno nemamo taj podatak i onda kad idemo s hipotezama o potencijalnim imenima, što se pričalo u nekim krugovima, to je pričalo se, ali su to u razini vjerojatnosti, jer to 5% ili to 95% vrijeme će pokazati ili 100%, ali nisu provjerene informacije i mi se u Domovinskom pokretu, u službenim kanalima trudimo da kad izađemo pred vas novinare, da stojimo iza tih informacija kako bi jednostavno bili relevantni na kraju krajeva zbog naših članova i simpatizera, kako ne bi bili poput
bakica na tržnici i na docu, nego kako bi ljudi vidjeli da smo ozbiljni ljudi, vodimo ozbiljne politike i da ne banaliziramo sa imenima, sa politikama, sa programima itd.